Otkrio sam novi token i još samo jedna sitnica da se poklopi i investirat ću veliki novac u njega. Bavimo se s tim za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobro došli na kanal Kripto Teme, Kripto Valute, ako pratite, a još niste pretplatnik ovog kanala, novi ste gledatelj, vrijeme je da kliknete dolje, da uključite zvonce, da dobijete uvijek obavijest kad izađe novi video, a ako ste već stari gledatelj, ako ste član kanala još bolje, onda se vidimo večeras u 8 sati u live streamu, samo za članove kanala, biti će zanimljivo. Zadnji live stream ovaj mjesec, neka bude oprošten iz ovaj mjesec, najjači i svim mojim gledateljicama, naravno, želim čestitati ove ovaj njihov dan danas, naravno, dan vještica. Šalim se naravno, poštovanje za svih, malo smo morali baciti foru, koliko ste puta do sada čuli rečenicu koja kaže našao sam jedan jako zanimljiv projekt dobar token, dobar utility dobra tokenomija, dobar tim vesting je dobro posložen rješavaju neki problem na tržištu i mislim da će ovo napraviti velike stvari i kupit ću ga sada čim izađe na Binance. To je rečenica koju smo čuli mnogo puta do sada čim izađe na Binance ja sam ga našao i čekam da on izađe na Binance. Ide tabla, ovo je sada važno da razjasnimo, ovo će biti brutalno dobra tema koja će možda mnogima u budućnosti i zaraditi neke novce jer će shvatiti da se ova igra može igrati i na drugačiji način. Obavezno, ako želite, naravno, prije par dana imali smo izvlačenje, jedan dragi gledatelj dobio je uh, kripto novčanik od preko 70 eura, izvlačit ćemo opet novčanik, tako da prokomentirajte dolje ovu temu, zanima me vaše mišljenje. Ako nemate mišljenje o temi, onda napišite samo riječ kriptovalute, dodajte jedan jedini like i nekoga od vas ćemo, naravno, izabrati. Ovako, Vaš prijatelj poznanih kolega s posla, neki tamo neznanac iz neke Facebook grupe, Telegram grupe, nemam pojma ko, otkrio je super token. Cijena tom tokenu ide ovako i on kaže u ovoj fazi, ej, našao sam super token. Odličan token, prijatelju, ne možeš vjerovati, uh, super je stvar. Kupit ću ga, sviđa mi se. Čim izađe na Binance? Čim izađe na Binance? Pošto ga ne kupiš sad, ja se mislim? Svaćate? Šta se događa od trenutka kad si ti otkrio, kad si ti otkrio taj super token do trenutka kad on izađe na Binance? Ajmo to staviti u tri faze jer je pre-sale ovdje već završio. Faza 1, faza 2, faza 3. Faza 1 je DEX, faza 2 je CEX, faza 3, doćemo do faze 3. Faza 1, decentralizirane minjašnice. Otkrio si taj projekt tu, i taj projekt se trenutno ne može kupovati ono usd ti za taj token nego ga trebaš svopati ti jednostavno nisi se educirao pa ne znaš raditi sa, sa decentraliziranim mjenjačnicama i ti kažeš ja ga čekam na Binance-u. čekaš ga na Binance-u zašto lina manjeg otpora uh, ne želiš se educirat, ne želiš ga kupiti ranije, vjeruješ samo binance misliš da druge mjenjačnice su prevara ili ne znaš, ne znam zašto ljudi to rade. Međutim, to je ta faza koju mnogi propuste. I onda cijena tom tokenu naraste i onda dolazimo u drugu fazu. Centralizirane minjačnice. MaxC, Bybit, Bitmart, ova, ona. Lagano, jedna po jedna, jedna po jedna i tu cijena opet krene rasti. I taj projekt, od trenutka kad ga je ovaj naš e, e, nanjušio, već je napravio X5. I sada ulazimo u fazu 3. Faza 3 je znači top ceks, top centralizirane minjašnice. I sad dolazi Binance i ovaj naš nasmiješeni, nasmiješeni gledatelj, sretanje, napokon je to taj trenutak, idemo na Binance. Gdje ste bili kad sam bio niko? I on uloži novac, on uloži novac, i više mu nije smiješno. Zašto? Zato jer na X5 svi ovi ljudi odavde krenu prodavat i on im je doslovno poslužio kao likvidnost, on im je poslužio kao hrana za kitove, oni lagano uzimaju profite na X5 i cijena pada dolje i on se pita što je pošlo krivo, pa baš je bio dobar projekt. Pa pošlo je krivo to prijatelju da si ti zaista našao dobar projekt u pravo vrijeme, ali čekao si da izađe na Binance. Kaka Binance? Čim nađeš projekt, prva i osnovna stvar, klikneš na koji market cap, klikneš na market i vidiš gdje ga možeš kupiti. Na kojim gdje je mjenjačnicama Gdje? Koji cex? Koji dex? Ako ga želiš kupiti, ako je ovdje taj inkluzivni nagon, ako je ovdje ta strateška odluka, nije bitno da, u biti da li je impluzivna ili je nakon tri dana istraživanja, ali odluka da kupuješ, ako je donešena ovdje, onda se taj, ta kupovina i treba realizirati ovdje, a ne čekati Binance. Jer kupiti ovdje, pa neka drugi čekaju Binance. Svaćaš? Puta pet izlazak. I čak i da na Binanceu se ne dogodi ovaj scenarij, nego da nastavi rast, da nastavi rast. Ti tvoj, svojih puta pet čekaš, na primjer. A ti ovdje kad si jedva na puta dva, ova ekipa ovdje je već napravila puta deset. Zašto su oni napravili puta deset, a ti imaš puta dva? Koja je razlika između puta deset i puta dva? Pa razlika je ta, što si ti čekao Binance, a oni su imali nalog na možda 10 drugih minjašnica i, ot, i novčanike i otvorene naloge svugdje i znali su raditi na svakom ceksu i tako dalje. Koja je razlika onda između ovoga i ovoga? Koja je razlika između onoga koji uzima velike profite i male profite? Ja bih rekao ovako za sam kraj. Velika edukacija veliki profiti, malo edukacije, malo profita. Mislim da je ova rečenica brutalna. Ako se slažete, stavite jedan jedini like, u komentar napišite neko vaše mišljenje i večeras u 8 sati vidimo se u live streamu. Naravno, ako ste član kanala. Veliki pozdrav!